Humanitarna udruga Naš san, njihov osmijeh i ovu 2020. godinu zaključuje sa humanitarnom akcijom pod nazivom Jedna za druge, jedan čovjek, jedan proizvod. Akcija je to kojom se prikupljaju proizvodi živežnih namirnica i higijenskih sredstava, a novčana se sredstva mogu uplatiti na žiro račun udruge otvoren za tu namjenu. Sama je akcija započela u listopadu, a traje do 20. prosinca, odnosno zakonskih 90 dana. Ono što veseli je da je skladište u Koparskoj ulici u Pulskoj Šijani puno proizvoda, a i dio gdje je bila roba prenamijenjen je za skladištenje namirnica. Zaista je skladište krcato, trenutno se nalazimo u prostoriji gdje je do prije dva dana bila roba. Danas više robe nema, morali smo je pomaknuti kako bi police krcali sa hranom. I sve što možemo reći je hvala ljudima diljem Istre koji su se pridružili akciji i koji svakodnevno prikupljaju namirnice i higijenske proizvode za naše korisnike. A da je korisnika pomoći mnogo i da je ta brojka iz dana u dan sve veća, uvjerili smo se sami vidjevši broj paketa koji svakodnevno iz ovog skladišta odlaze na adrese potrebitih, a napunjeni su kako hranom, tako i higijenskim potrepštinama. Ovdje ne manjka ni volontera koji donose osmijehe na vrata mnogih skromnih obitelji, a novost je što to od ove godine mogu činiti i djeca, kako bi od najranije dobi osjetili koliko je dobro činiti dobra djela i pomagati. Uvijek sam imala osjećaj da treba pomoć ljudima koliko god se može, tako da jedva sam čekala da počnem aktivno djelovati u udruzi i da mogu pomoć svima. Tu sam. Ja sam Aurora i meni se inače sviđa ovako pomagati ljudima i privuklo me to što želim napraviti ljude sretnim. Da. Evo i danas si nosila pakete. Koliko te to razveselilo? Kako su te ljudi dočekali? Pa bili su jako sretni što smo došli i jako me je razveselilo jer volim inače pomagati drugima. Zovem se Dino i baš sam sretan što sam volontirao za ovo, da pomažem drugima i da ljudi budu sretni što su dobili svoje zalihe. Kako izgleda jedan paket? Što se nalazi? Što su te zalihe? Pa zalihe, na primjer, u toj vrećici su zalihe, na primjer, meso, sir, pelene za djecu i... Sve ono što bi jednoj obitelji moglo trebati, je li tako? Koliko tebe ovo veseli? Kako si ti zadovoljan? Jel budeš dodatno sretniji? Da, jako, jer vidim kada dođemo, vidim obitelj kako su sretni, što su dobili svoje zalihe. Ova hvale vrijedna akcija Jedna za druge traje do 20. prosinca, a u nju se možete uključiti vi sa jednom namirnicom ili higijenskim proizvodom, jer ono što je nekome višak, drugome može biti od životne važnosti.